17. materijala, sve je spremno i ove godine. Znači evo, sve je spremno, znači kratki samo još detalji, evo upravo je tonske probe Sarsa i Brkova i onda je otprilike negdje u 21 kreće. Da, otprilike, znači to je uvijek ima 15-20 minuta prostora, znači ili će krenuti od 15, a prije će od 9 sati, znači krenuti. Evo, super, hvala.